Poštovani gledatelji, dobar vam dan ili dobar večer, lijepi pozdrav i dobro nam došli u još jednu zabivaku 16. izdanje naše emisije, 15. dan svjetskog prvenstva, ujedno i dan s kojim završavamo prvi dio ovog nogometnog nadmetanja u Rusiji. Sve se praktično zna, samo još jedna ili ako gledate drugačije, dvije dileme su ostale, mjesta u osmini finala su popunjena, večeras još moramo samo riješiti pitanje u ovoj skupini, da li će prvi biti Englezi ili Belgijci. Biće vrlo zanimljiva utakmica na način da je vrlo izgledno kako ni jedni ni drugi nisu pretjerano ludi za tim prvim mjestom, ali o tom potom imat ćemo dovoljno vremena na pravi način i najaviti taj večerni dvoboj koji počinje jasno u 20 sati. Za sada ćemo čestitati reprezentacijama Kolumbije i Japana, jer one su bile najsretnije, najspretnije kroz ovaj popodnevni dio i uzela su prva dva mjesta u svojoj skupini. Kolumbija ide dalje kao prvoplasirana, a Japan kao drugoplasirani. Kratkih rukava, da se tako izrazim, ostali su Senegalci. U našem studiju pozdravljam Joška Jeličića i Stipana. Stipe Pletikosa, da. Toliko dugo ga nismo vidjeli da skoro da zaboravljamo ime Stipe. Šalu na stranu, dobrodošli. Dobro nam se vratili. Hvala, čuo sam da je bilo veselo ovdje dok mene nije bilo. Pa morali smo malo te neke kadrovske izostanke nadoknaditi. Ajde, bravo, super. Ali sad, Joško, kao i obično, očekujemo od ovih koji se vraćaju u prvi sastav da... Da zapnu i da ono sve što su propustili da na domjeste, ali koliko mi je poznato, vrlo brzo se vraća gore. Čujem da gore u fušu radi, uz ozbiljnu lovu. Stipe nam se sigurno vratio sa puno dojmova iz Rusije, općenito o svjetskom prvenstvu i o našoj reprezentaciji. Taj dio smo čuli, ali evo ovako sad izbliza, bili ste i na par utakmica. Kako to, Stipe, zapravo sve skupa izgleda? Pa izgleda fascinantno. Rusi su se zbilja, ono što sam im govorio u prvim našim emisijama, su se potrudili da se svi osjećaju ugodno, svi igrači, svi stručni stožeri, svi navijači. Zbilja do sada sve izgleda fantastično i sve organizirano na vrhunskom nivou. Da, za sada stvarno sve poprilično glatko klizi, nogometno gledano i one neke stvari. Ono što je za primijetiti, dosta su velike mjere osiguranja. Jako teško ući na stadion, čak se i približiti stadion. U krugu nekakvih 3 km su već blokirani svi putovi, nekakvi šatli prevoze navijače do stadiona. Dosta je velika osiguranje, kažen i policijsko, i zbilja su se potrudili po tom pitanju također da se svi osjećaju sigurno. Što se tiče naše reprezentacije, rekao sam već, tu smo i čuli neka vaša razmišljanja, mišljenja. Sad ste imali još koji dan promisliti je li to i dalje sve u redu i kako treba. Fantastično, fenomenalan je osjećaj biti, imam fantastičan prosjek kao novinar, ja mislim puno bolji nego kao što sam imao kao igrač po pitanju pobjeda naše reprezentacije, ali je ono zbilja dojam fantastičan. Učinili smo sve ekipe da se osjećaju nemoćno nasuprot nas, ubili smo ih u njihovim taktičkim zamislima i zbilja svaka čast još jedan put izborniku i našim svim igračima. Evo jedna zanimljivost na koju sam naletio, odnosno koju nam je poslao na naš Facebook Mladen Miletić, čini mi se da je bilo ime i prezime. Znači, Hrvatska je prvi nastup na velikom natjecanju imala na Euro 96. kada su protivnici u skupini bili Danska, Turska i Portugal. Nakon 98. naši su tri puta uspjeli na tim velikim natjecanjima prolaziti skupinu i protivnici u toj prvoj idućoj utakmici su bili Turska, Portugal i sada Danska. Jedna ovako zanimljivost, jedno podudaranje, samo vjerujemo da ćemo ovaj put napraviti taj jedan korak dalje i proći među 8 najboljih. Za one koji slučajno ne znaju, još jedan put da najavimo i ponovimo, u nedjelju u 20 sati taj dvoboj Hrvatske i Danske. Za početak mi ćemo se vratiti na ovo što se dogodilo u popodnevnom dijelu, ta dva dvoboja koja, ajde, nisu bila stvarno tako zanimljiva, tako uzbudljiva kako smo se nadali. Ponajviše se to odnosi na ovaj dvoboj Poljske i Japana. Idemo vidjeti pobjednički pogodak poljske reprezentacije. Bednarek je bio strijelac za njih u 59. minuti. Japan krenuo sa jednom čudnom postavom, ne znam kako se drugačije izraziti, čak 6 novih igrača u prvih 11, od toga trojica do sada uopće nisu okusili igranje na svjetskom prvenstvu. Poljaci im ovdje zabili, ali u kombinaciji sa drugom utakmicom, sa pobjedom Kolumbije protiv Senegala, Japan je prošao dalje zbog boljeg fair playa, odnosno zbog manjeg broja kartona. To je prvi takav slučaj
u povijesti svjetskih prvenstava. Ovo je pogodak Mine iz 71. minute. Mina koji nije uopće igrao za Kolumbiju u prvoj utakmici, sada i drugu utakmicu za redom, strijelac izvrstan u ovoj skok igri, definitivno ovo je bio impresivan njegov pogodak u 71. minuti. Senegalci sve pokušali do kraja, ne bili došli do izjednačenja koje bi im značilo odlazak dalje, međutim nisu uspjeli. Tamo u drugoj utakmici je bila lagana šetnica uz more zadnjih 10 minuta i kažem u kombinaciji tih rezultata dalje su prošli Kolumbijci kao prvi i reprezentacija Japana kao drugoplasirana. Joško, Senegal sigurno razočaran sa ovakvim raspadom. Pa, mislim da je bilo izrazito loša utakmica. Pritisak je učinio svoje, nisam vidio previše kreacije, nisam vidio previše gol prilika, međutim Senegal je bio konkretni ipak u odnosu na Kolumbiju, pogotovo izlaskom Hamesa. Međutim, prekidi opet su odlučili obe utakmice u popodnevnom rasporedu, što zapravo upućuje, potvrđuje onu tezu koju smo stalno provlačili. Prije svega sjajan napadački skok Mine koji je praktički riješio dvije utakmice od koliko ih je igrao. Je li to, Stipe, čak i nekakva najava na određen način onoga što nas čeka u knockout fazi? Vrlo tvrdo, vrlo zatvoreno, velika većina ovih utakmica koje su bile važne u tom, u trećem kolu. Pa niski blok, svi igraju nekako jasno od ove prve faze natjecanja, očekivao nekako vidjeti nekakve nove nogometne trendove, ako ih možemo tako nazvati, ali jako malo je bilo toga, puno niskoga bloka u sustavu 4-4-2 je puno reprezentacija koristilo i puno je reprezentacija ovisno o jednome pojedincu. Naravno, ove jače reprezentacije imaju igrače kao što su i Neymar i Ronaldo koji mogu rješavati, Messi rješavati te probleme u njihovoj igri, dok ove vidjeli smo već danas reprezentacije koje su pod takvim rezultatskim pritiskom, nemaju te igrače i onda naravno pate. Da, recimo, Rodoško, prije 4 godine u Brazilu je bilo tih nekakvih inovacija. Sjećamo se Nizozemske koja je igrala sa petoricom od traga, Chile koji ima jedan vrlo neobičan sustav igre. Ovo ovdje dosta podsjeća na Euro od prije 2 godine gdje su svi ili većina imali samo jednu ideju. Pa dobro, u to vrijeme, ajmo reći, Nizozemci možda bili avangarda s tom sustavom sa 3, međutim i danas imamo Engleze koji igraju s 3 nazad, imamo Belgijce koje ćemo večeras gledati sa 3 nazad. Dakle, postoje ipak ekipe koje imaju širinu i taktičku i kadrovsku, koje pokušavaju nešto, ali uvijek sam govorio o turnirskom sustavu natjecanja, to je nešto poput Lige prvaka. Dakle, uvijek one ekipe koje igraju takozvani reaktivni nogomet, niski blok i kontre, one lakše uspijevaju tako natjecanju. Kad imaš veći uzorak, znači kad je prvenstvo u pitanju, teško možeš osvojiti prvenstvo na takav način. Dakle, sigurno da će osmina finala, pogotovo i dalje, donijeti određeni pritisak, igru na rezultat. Ne vjerujem da ćemo previše uživati u ljepoti nogometne igre, osim u slučajevima kad se rano otvori. Onda mislim da ćemo imati ono prave utakmice. Onda se stvari mijenjaju i onda da, definitivno navijamo za te takozvane rane pogotke. Idemo sada vidjeti kako je trenutno stanje što se tiče osmine finala, kako izgleda onaj takozvani kostur prvenstva. 2 mjesta, kažem, ispražnjena. Ovo prvo na lijevoj strani čeka prvoplasiranu momčad iz ove skupine. Trenutno je to Engleska. Ovo drugo čeka drugoplasirano, znači bolji na bilo koji mogući način u ovom dvoboju Engleske i Belgije će ići na Japan, ovaj drugi na Kolumbiju, ali mnogi gledaju jasno jedan korak unaprijed, gledaju prema četvrtfinalu. Na jednoj strani pobjednik dvoboja Brazil, Meksiko, na drugoj strani pobjednik dvoboja Švedska, Švicarska. Ali o tom potom, idemo mi sada posvetiti one naše uobičajene minute našoj reprezentaciji. Kod naših je dalje sve mirno, staloženo, koncentrirano, čini se realno onako kako naši izgledaju i zvuče od samog početka. Danas na druženju s novinarima Daniel Subašić i Ivan Strinić, pa da čujemo malo i njih. Pa mislim da nema favorita, to se pokazalo i ovdje na ovome sada svjetskom prvenstvu, da svak svakog može pobijediti, da su utakmice jako teške, a osmina finala je i svi će ići, što se kaže, 200 na sat za svoju državu, za svoju ekipu i tako i mi i oni. Vićemo, nadam se da ćemo mi biti te sreće. Izbornika nas je nekako ujedinio sve skupa i i sve pohvale njemu u tome. Jel? Definitivno. Eto,
jedan od zaslužnih za ovo što smo napravili, ove tri pobjede u nizu. Koje ekipa su jaki i tvrdi i sigurno da iz tog nekog kolektiva onda izađe Eriksen, koji sam stvarno rekao da je dobar, je li igra u super klubu. Imamo, kažem, 2-3 dana da je dobro analiziramo i da utvrdimo gdje su oni jaki i da pokušamo ih neutralizirati. Pričljiviji za sada obojica na terenu, da se tako izrazim, i Daniel Subašić i Ivan Strinić, ali Stipe, i dalje pogled na ove ljestvice jako lijepo izgleda. Uruguay i Hrvatska 9 bodova, danas nam se možda još tu neko priključi i dalje ostaje taj dojam da je ovo za čistu peticu. Sigurno. Danas sam naišao na jedan zbilja fascinantan podatak da, recimo, reprezentaciji Njemačke za postizanje zgoditka je trebalo 10 udaraca u okvir gola, a nama samo jedan. Znači, imamo zbilja raspoložene pojedince koji su zbilja koncentrirani, i ono što je meni jako drago, budući da sam gledao uživo dvije utakmice, Brazil, Costa Rica i Belgija, Tunis, da sam baš kod naše reprezentacije osjeti se taj momčadski duh, da jako dobro mijenjamo brzine, da u svakom trenutku jako dobro napadamo loptu, da smo jako odlučni i da taj timski duh kojega imamo sada, da definitivno nam daje onu najveću snagu. I dalje još ko ista priča, i dalje u redu novinari postavljaju ista pitanja vezano uz Zlatka Dalića, ali i dalje odgovori su praktično kao kopirani. Pa da, već smo ga toliko dobro izanalizirali. Ono što je najvažnije je da on jedna pobjeda ne radi razliku u njegovom razmišljanju. To jako dobro prenosi na svoju momčad. Moraju biti svjesni da se u utakmicu ulazi 50-50. Na uzor kod jedne utakmice samo 90 minuta, puno je veća prilika onome koje je i tehnički i taktički inferiorniji nego u više utakmica. Prema tome, treba biti maksimalno oprezan, maksimalno pripremljen, psihološki, vrlo kvalitetno ući, biti koncentriran, jer tu mogu detalji presuditi, jer Danci su vrlo, vrlo obrambeno čvrsta i kvalitetna ekipa, a vidjeli smo na ovom prvenstvu jedan prekid može odlučiti. Što se tiče naše reprezentacije, oni će se i u ovom slučaju držati onog svojeg nekakvog ustaljenog rasporeda na ovom svjetskom prvenstvu. Znači, sutra ujutro završni trening zapravo u njihovom kampu, jer kako god prošla utakmica osmine finala s Danskom, više se ovaj kamp neće vraćati. Ili kući, ili ono što vjerujemo, odlazak prema Sočiju, gdje je predviđena ta utakmica četvrtfinala. Kažem, dva dana ranije se opet ide privikavanje, mada Nižni Novgorod sada više nije novi teren, kako za reprezentaciju, tako i za sve one koji ju prate, navijače, medije i slično. Nižni Novgorod smo već dobro upoznali, odnosno su dobro upoznali, i po dobrome ga definitivno pamtimo s obzirom na utakmicu protiv Argentine. Samo još kratka obavijest što se tiče naše emisije. Zabivaka je sutra u jednom ležernom izdanju sa pregledom pogodaka ovog prvog dijela prvenstva. Eventualne novosti jasno idu kroz naše informativne emisije, a mi se onda ponovno vidimo u subotu u 19.30 uoči druge utakmice osmine finala, ona prva od 16 sati, jasno također u prijenosu na našem drugom programu. A sada se okrećemo ovoj večernjoj utakmici, dvoboju Engleske i Belgije. Harry Kane zabio je 3 pogotka u susretu protiv Paname i tako pridonio najuvjerljivijoj pobjedi Engleske na svjetskim prvenstvima. Tek je treći engleski nogometaš kojemu je to uspjelo na SP-u. Nemilosrdan je. Imao je svega nekoliko šansi i sve iskoristio. Ima sve odlike vrhunskog golgetera i pravi je užitak igrati s njim. Englezi su se već kvalificirali u osminu finala i igraju odličan nogomet. No iako su sladali Panamu s iznimno uvjerljivih 6-1, izbornik Gareth Southgate nije bio u potpunosti zadovoljan.
Na početku utakmice nekoliko smo puta olako izgubili loptu, što nas je ostavilo otvorenima za kontranapade, a i na kraju smo dosta jeftino primili pogodak, tako da uvijek postoje dijelovi na kojima možemo poraditi. Želimo zadržati visoku razinu igre tijekom cijele utakmice. Southgate se ne zamara s kalkulacijama i biranjem protivnika u osmini finala. Želi osvojiti prvo mjesto u skupini. Već su me pitali zašto Engleska nema boljih rezultata na svjetskim prvenstvima, no ja se time ne opterećujem. Stvar je vrlo jednostavna. Igrate protiv najboljih reprezentacija svijeta i morate biti taktički i tehnički bolji od njih. A mi se krećemo u pravome smjeru i stalno napredujemo. Kao i izbornik i John Stones naglašava da svi u reprezentaciji gledaju samo na prvu sljedeću utakmicu, ali isto tako svjesni su da su spremni za velik rezultat. Slijedi im najveći dosadašnji izazov, Belgija. Većina belgijskih igrača igra zajedno već 15 godina, praktički od najmlađih dobnih kategorija. Sada su sazrijeli i spremni su za velik rezultat. Engleska će biti pravi ispit za belgijsku zlatnu generaciju. Englezi imaju mladu i poletnu momčad, vrlo kvalitetne igrače i jasan sustav igre. Organizirani su i točno znaju što rade na terenu. Neugodan su protivnik. Kao i mi, odlično su odigrali prva dva kola. Belgija kao i Engleska već se plasirala u osminu finala, a večerašnji međusobni susret odlučivat će o tome tko će završiti grupu na prvome mjestu. Za sada su potpuno izjednačeni, pa na kraju mogu čak odlučivati i žuti kartoni. Kad utakmica počne, nitko ne razmišlja o takvim stvarima, o kartonima ili broju golova. Jednostavno igrate utakmicu da bi pobijedili. Izbornik Roberto Martinez ima nešto racionalniji pristup. Želi odmoriti neke igrače, a i sačuvati ih od mogućih kartona. Večeras želimo odigrati dobru utakmicu, ali naš glavni prioritet nije pobjeda. Kad realno sagledamo situaciju, mi smo se već kvalificirali u osminu finala. Imamo nekoliko igrača sa žutim kartonima i bilo bi neprofesionalno od mene da ih stavim u igru i riskiram da ih izgubim za knockout fazu. Čim smo stigli u Moskvu, rekao sam da vjerujem u svakog igrača u reprezentaciji i uvjeren sam da će tko god bude u prvih 11 opravdati očekivanja. Utakmicu će sigurno propustiti najbolji belgijski strijelac Romelu Lukaku, koji u dvoboju s Tunisom zadobio ozljedu gležnje. Da, jedni i drugi već nakon drugog kola sigurni prolazak dalje. Opet ponavljam, ostalo je pitanje samo da ovom međusobnom dvoboju u trećem kolu riješe to pitanje prolaska dalje. Po 6 bodova, gol razlika ista, 8-2, znači plus 6, razlika je samo jedan žuti karton zbog kojeg trenutno Engleska drži prvo mjesto. Nagradno pitanje za Joška Ličića, kakvu ćemo utakmicu večeras gledati? Pa, vjerujem da obzirom na sastave, odnosno na sve ovo što su treneri rekli, dakle, jednome rezultat nije prioritet, drugi ide na pobjedu. Bezbroj novih igrača, teško mi je govoriti. Dakle, jedino što je sigurno, igrač u istom sustavu kao što su igrali prije, dakle sa tri nazad. Međutim, kako će izgledati kao momčad, nešto mi je Engleska djeluje kompaktnije obzirom da ima nešto igrača i koji su igrali zajedno, jel? I ti bočni igrači su rekao bi na prirodnijim pozicijama nego što su ovi od Belgijaca, ali u svakom slučaju i oni su kalkulirali zbog kartona, zbog nekakvih manjih sitnih ozljeda, tako da i nakon ove utakmice ja neću biti uvjeren koja je snaga niti Belgije, niti Engleske, obzirom na njihove protivnike u skupine, jesu i efikasni. Vidjeli smo naznake kvalitetne igre, učinkoviti, pogotovo, međutim, razlika u klasi je bila nevjerojatna. Tako da i ova utakmica, obzirom da neće igrati standardni, neće nam dati onaj konačan dojam kakvi su zapravo. Kada već pričamo o tome standardni, nestandardni, ko će igrati, idemo pogledati sastave. Za početak izbor engleskog trenera Garetha Southgatea, koji je ostavio Pickforda na golu, također i Stones u igri u ovoj središnjoj poziciji te obrambene trojke. I još tu Loftus-Cheeka možemo gledati kao idućeg nekog člana idealnih engleskih 11. Kao što je Joško najavio, taktički raspored ne bi se trebao mijenjati. Tu su još Dyer i Delph u sredini, Alexander Arnold, Rose na bokovima i Vardy i Rashford u vrhu napada za englesku reprezentaciju. Vidjet ćemo uskoro i postavu u Belgije gdje su odvojica ostala iz nekakvih idealnih 11 i Roberto Martinez također ide sa onim idealnim vratarom ili prvim vratarom, Courtois ponovno na golu i Boyata je ostao na središnjoj obrambenoj poziciji. Stipe, jasna sada stvar, krcato promjena, ali
Pričali smo o tome na primjeru naše reprezentacije, da sada ti igrači imaju priliku pokazati se i dokazati se na velikoj pozornici. Pa naravno, mislim da im je ovo velika prilika, definitivno, da se pomažu. Radi se ipak o svjetskom prvenstvu, iako ja bi se malo referirao na te njihove, možda je, može biti nekalkulacije, jako teško mi je bilo razumjeti da neko ulazi sa bilo kakvim mentalitetom na način da ne želim pobijediti utakmicu na ovakvom natjecanju. Tako da zbilja očekuje natjecateljsku utakmicu i s obzirom na te mnoge promjene i da nećemo gledati puno kalkulacija što se tiče igrača na terenu. Da, jer kažem, teško je zapravo ići u te kalkulacije. Može se tvrditi da nitko tu ne želi biti prvi, da bi svi radije biti drugi ako gledamo onaj korak iza. Ali opet drugoplasirani mora ići na jednu Kolumbiju, koja je pokazala da može igrati zapravo fantastičan nogomet. Tako da... Da, naravno, već smo pričali o što se može dogoditi u jednoj utakmici, pogotovo na takvom nivou, jel? Međutim, ipak realno je očekivati da ćeš puno lakše ili radije izabrati protivnika u četvrtfinalu između Švicarske i Švedske nego između Brazila, vjerojatno protiv Brazila. S druge strane, kad vidim Fellainija na poziciji osmice, ja očekujem jednu ljepoticu što se Belgijana. Moglo bi biti svega. Dobro, gospodo, hvala za sada. Poštovani gledatelji, evo što se uvodnog dijela tiče od nas, za sada toliko malo PP-a, pa jasno kreće dvoboj Engleska-Belgija. Mi se ponovno vidimo u poluvremenu.